je velika čast biti prva domaćica večera donatorskih. Ujedno je bila obaveza zato što je bilo jako malo dana da se sve skupa organizira, no međutim ja imam toliko dobrih prijatelja koji su na poziv rekli naravno šefice poput Anice Martinović. Dolazim svakako i pregršt mojih prijatelja iz djetinjstva koji su ostvarili uspješne karijere ovdje u Zagrebu, znači Metkovci, pa potom oni koji sam upoznala ovdje i postali mi prijatelji. Ne samo da su se ljudi odazvali, nego da ih večeras svih instruiramo na koji način svatko od njih može napraviti jednu donacijsku večeru. Večeras me zvala Matija, ja sam i nestrpljivo već čekala kad će početi ovaj projekat. I naravno čekam i drugi poziv, ja sam uvijek spremna biti tu, volim druženja i usput naravno ako napraviš dobru stvar, ja mislim da je to lijepo. Kad bude meni naravno red ili mog muža kako već, ne znam, ćemo možda nešto drugo izabrati ili neće. Ja sam to mislila donirati jednoj udruzi, zove se Flamarden Hrkač. Mislim da nam je u današnje vrijeme jako potrebna ta neka prava ruka podrške svima onima koji su drugačiji, koji su slabiji, koji su socijalno ugroženiji, koji su fizički ugroženiji. Tako da, apsolutno, ja se nadam da ću vas ugostiti u Dubrovniku ovo ljeto u nekom restoranu i voljela bih da svi dođu i da pomognu sa tom donacijom najpotrebitijima. Došla sam podržati u osobno ime sa suprugom jer mislim da ove akcije doista vrijede. Jako mi se sviđa da je ova akcija uspjela objediniti Hrvatsku. To se može dogoditi jedino kad je neka kriza. Kad imamo vanjskog ili unutarnjeg neprijatelja s neba ili negdje sa strane, onda se mi pokažemo kao dobri ljudi, a bit će da to ipak jesmo. Ja bih svakako isto voljela da ljudi dobro papaju i da dobro nešto popiju uz to, a ja bih voljela onda ljudima ponuditi nekakve svoje skrivene talente, ali s obzirom da se ne mogu odlučiti koji skriveni talent da ponudim, vjerojatno ću ponuditi onaj najočigledniji, a to je pjevački. Tako da to možda ne bi bilo zgodno, samo što moramo osmisliti mjesto, vrijeme i goste. Matija je naša dobra prijateljica, rođeni smo u istom gradu, poznajemo se već dugo, pratimo njezin rad i drago nam je pomoći ovu akciju. A ovo je jedna od izvrsnih prilika da budemo zajedno s njom i sa puno ljudi s kojima se poznajemo. Sredstva koja se večeras skupljaju namijenjena su klinici za dječje bolesti Klaićeva, ali treba naglasiti znači da će tijekom godine doći u obzir različiti potrebni i da će se sredstva donirati u različite humanitarne svrhe. Ja sam doktorica Neda Striber, zamjenica sanacijskog upravitelja Klinike za dječje bolesti. Klinike kao brend Hrvatske, kao jedina dječja bolnica sa dugom tradicijom. Ovim putem se želim zahvaliti organizatorima, naše domaćici, gospođi Matiji Vujci i svima onima koji prisustvuju ovoj večeri da svojim prilogom i svojom plemenitom nakanom doniraju sredstva za Klaićevu bolnicu.